Iako je prema ocjeni današnjih poznavalaca književnosti roman Moby Dick jedan od možda najznačajnijih dela napisanih na engleskom jeziku, u vrijeme kada je objavljen 1851. predstavljao je pravu propast i po izdavača, ali i po pisca. Naime, kritičari su roman dočekali na nož u sijasat zamjerki od ispreturane priče do prostog jezika nepriličnog građanstvu koje drži do sebe. Roman je prodat u samo 3715 primjeraka, a zarada je iznosila svega 556 dolara i 37 centi. Prava katastrofa. Zaborav ga je brzo sakrio pod svoj teški šinjel. Tamu iz romana i pica, počeo je na pravi način da razgrće 60. godina kasnije Raymond Wever, asistenca na izraziteta Kolumbija. Želeći da napiše biografiju Hermana Melvila, on se baci u detaljno traganje za piščevim pismima, beleškama, zaturenim rukopisima. Tek što je biografija zaboravljenog pisca ugledala svetlost izloga i štampe se pojavila 1924. godine jedna od njegovih naj, e, najboljih novela Billy Bad, koju je kao rukopis sklonjen u metalnu kutiju na tavanu, pronašao piščev unuk. I tako krajem 60. godina veka za nama, Herman Melville se neočekivano vraća na pozornicu kao jedan od najznačajnijih ličnosti američke književnosti, a ponovo štampanog mobija dika svrstavaju u vrh te literature. A Melvilovo delo počinje da utiče na mnoga na mnoge pisce, poput Alberta Kamija, uh, čeka Keruaka, Mekartija, po motivima Moby Dicka snimaju se filmovi do danas ukupno pet. Možda i neki više ko zna. Nastaju stripovi, komponuju se pesme Led A ko je zapravo bio Herman Melville? Ko je bio čovjek koji je napisao Moby Dicka? On je rođen u Njorku 1. augusta 1819. godine kao treće dete Alena i Marije u uglednoj porodici koju, kojoj su pripadali i pesnici i generali. Herman pohađa školu za dečake, potom studira klasične nauke, onda mu nemir ne da mira. Nemir mu ne da mira. I ukrcava se na brod kao mali od palube, ploveći do Liverpoola, to putovanje opisao noveli Redburn, objavljeno je 1849. godine. U pravu pustolovinu osvajanja morskih drumova kreće 3. januara 1841. godine, rekavši kasnije da upravo taj datum smatra početkom pravog života. Kao možda na brodu Akušnet, ali je zaguljeno ime, putuje jugom Tihog okeana i u to vreme javlja se prva od mnoštva misterija koje su ga pratile tokom života. Posle bekstva sa broda koji je bio usidren na Markijskim ostrovima bez traga nestaje na 18 meseci. Ajde da je Bergomski bar. Nikad nikome nije detaljno poverio šta ga je poverio gde je sve tada bio mada poštovaoci i znalci njegovog dela mnogo toga mogu da odgonetnu čitajući kasnije objavljene knjige. Tako se i saznalo da je tri nedjelje živeo na Tajpiju, među stanovništvom koje je bio glas da su ljudožderi. Ali su možda da bi osporili tu predrasudu prema odbeglom američkom mornaru lepo postupali odakle je sačekao brod koji je prispio na Havaje, gdje je nekoliko mjeseci radio kao trgovac. Konačno se smiruje u Bostonu, 1844. godine. I gotovo jedan za drugim objavljuje romane Tajpi, Omu, Redburn, Bela Jakna i Marti. Prva četiri odnose se na prizore iz života dalekih domoradačkih plemena kod kojih je boravio. I tada već beži, važi, zauglednog i čitanog pisca, pustolovnih dela, Mahom onih posvećenih događajima na moru, pošto je plovio morima logično, okeanima, okay, i oko njega. Mir obogaćuje ženi Da li je to mir ili nemir? Koja mu donosi četvoro djece, dve ćeri i dvojicu sinova, dva-dva. Iz dvojke u dvojku. Je životom na imanju u Pitsfildu, Masačucec gdje se danas nalazi i njegov muzej upravo tu se i rađa zamisao o romanu Moby Dick priča o nevjerojatnoj borbi Ahaba kapetana broda i čudovištva velikog belog kita u nastojanju, u nastojanju ovog romana izuzetno važnu ulogu odigra je njegov pittsvilski komšija Nathaniel Jedan jedno od teda važnijih uh, Romansierskih romansijerskih imena u američkoj književnosti, on mu je predložio da izmijenu dotarašnju priču i da se osloni na svedočenje George'a Polarda, kapetana broda Essex, čije je plovilo stradalo z udaru s kitom i koje je sa posadom tri mjeseca plutao potpuno nepoznatim vodama. Čim je završio pisanje romana Moby Dick, posvetivši ga upravo na Tanjelu Hotonu, Herman Melville, je rekao, napisao sam, prljavu knjigu, ali mi je savjet čista kao kod jagnjata. Međutim, prvo kritičari, a sredstveno tome i čitaoci, nisu bili nimalo nalik na jaganjci. U sve već pominjane zamjerke tek izašlom romanu krenula je nikad potvrđena priča o movilovoj navodnoj homoseksualnosti, jer je u uvodnim stranicama knjige njeni ljudaci Išmael i Kvekvek Kve moraju da prenoće u istom krevetu. Dovoljno da pisat počne da razmišlja da li vredi da nastavi s pisanjem i bežeći od takve sredine poku, pokuša da nađe mir u Njujorku. Zakratko godine 1867. stiže ga lična tragedija, kada se njegov najstariji sin malkom ustrijelio. Po svojoj prilici, slučajno. S pisanjem je gotovo, život je na nekoj drugoj strani i on se prihvata mesta šefa carinske službe grada Njurka i to radi narednih 19 godina. Pri kraju života uspoje da među koricama vidi svoju veliku Epsku poemu Clarel A zatim iz romana John Mar i Timoleon umro je u svojoj kući U Njorku 28. septembra 1891. godine Od posljedica srčanog udara Njegovo delo Otrgnuto je zaboravu U 30. godina kasnije Pa zanimljivo šta reći O Piscu Moby Neobičan život